Lopar je večeras u ritmu sambe. Svečanom povorkom ulicama Lopara započeo je 7. festival sambe na Rabu. Uz zanosne ritmove sambe, brojni posjetitelji cijelu noć uživaju u zumbi, kapoeri, ali i ukusnoj latinoameričkoj hrani. Zabavit će se uz brojne plesačice i bubnjare iz cijele Europe i Brazila na hrvatskoj Copacabani nastaviti do dugo u noć. Imamo ove godine jedno 100 kostimiranih sudionika, što samba plesačica, što bubnjara, što kapuera, zumba i tako dalje. I očekujemo da će ovdje večeras biti oko 5000 ljudi koji će u svemu tome uživati. To je uglavnom strast, neki osjećaj. To je nekakva igra i veselje. To je uglavnom to najbitnija stvar sambe, što možete zapravo vidjeti na svim ovim predivnim plesačicama i kostimima. Odlično je, to je božanstvo, božanstvo, ne mogu objasniti. Više i više udjeljenik. Super mi je, atmosfera je